Društvo trenera Krunoslava Nenadovića, treneru, nova utakmica pred vama, zaostala utakmica s ekipom Tuzla City. Da, nova utakmica, novi izazovi. Ono što je bitno da smo u utakmici protiv Želje riješili svoj korist, vratili smo se u nekakvu normalnu kolotečinu, ali nemamo vremena sad za ovaj prevelika slavlja, čeka nas još jedna u nizu utakmica koja će biti sigurno zahtjevna. Otirali smo dvije teške utakmice u proteklih par dana. Tuzla isto tako je dobra momčad koja je puno igrača ove godine promijenila. Treba će neko vrijeme još da se malo uigraju, da se bolje upoznaju. Ali ima tamo jako dobrih igrača i kažem, čeka nas još jedna zahtjevna utakmica, ali normalno da mi uvijek idemo sa istom ambicijom. Ulazimo u svaku utakmicu, pa tako i u ovu sljedeću, sa ambicijom pružiti dobru igru i zabilježiti pobjedu. Naporan ritam utakmica iza vas, koliko je to ostavilo traga na igrača? Sigurno da je ostavilo određenog traga, ali vidjeli ste i protiv Željezničara smo mi bili izuzetno energetski dobri, ja bih čak rekao i odlični, što jasno sugerira da smo jako dobro spremni. Isto tako sugerira da imamo širok roster i oni koji uđu kao zamjene ili kao zamjene standardne, ajde tako da ih nazovemo, ili oni koji uđu sa klupe daju svoj obol, tako je bilo i ovaj puta. Ne možemo ne spomenuti Jukića, ne možemo ne spomenuti sve one druge koji su ušli kao zamjene Malog Ramića, ne znam. Strijalca Mišića. Mišić koji je ušao i dao jako velik doprinos našoj pobjedi, tako da drago mi zbog svih njih. Par riječi o ekipi Tuzla City-a, njih barem za sada po strijalcima predvodi bivši igrač Zrinskog Irfan Hadžić. Pa da, na njemu se vidjelo prošlu polusezonu da nije imao kontinuitet, sad ga je ulovio, izuzetno opasan strijelac koji svaku najmanju šansu koristi da ti zabije gol, treba će obratiti pažnju na njega, ali ne samo na njega, ima tamo još dobrih igrača, kažem, čeka nas jako zahtjevan protiv. Rekli smo dosta napora na ritam utakmica, dosta umora sigurno kod igrača prisutnih, hoće li to uvjetovati početni sastav za utakmicu Tuzla? A sigurno da hoće, na našu žalost Jukić ima određenih problema od prošle utakmice, neće biti konkurencije sigurno za utakmicu. Neki su malo, dosta umorni kao što ajde recimo Čorluka, vidjet ćemo danas kroz trening, ali sigurno bez obzira na to napravit ćemo 4 ili 5 izmjena.